Cijenjeni gledatelji, sve vas srdačno pozdravljam. Ja sam Ivan Đidera, vi pratite Hope Channel Hrvatska. Danas imamo u nastavku u proučavanju Isusovog života temu Zašto subota, treći dio. Ranije smo vidjeli da je subota uspostavljena kod stvaranja. Onda smo vidjeli da su i sami Hebreji imali problema jer su krivo tumačili svetkovanje subote. A danas da vidimo što nam slijedi. Iz Biblije i povijesti smo se podsjetili o ovim temama, ukratko ćemo. Bog je stvorio naš vidljivi i nevidljivi svijet. Zemlju za 6 dana po 24 sata. To je jako bitno. To je bio tjedan ili sedmica. Svaki dan je obilježen zaključkom i bi večer i bi jutro. I dan prvi, drugi, treći i tako dalje. To znači da subotnji dan, kao i svaki drugi, traje od večeri sa zalaskom sunca u petak do večeri sa zalaskom sunca narednog dana u subotu. Znači, to je dan od 24 sata. Drugo, zaključimo, Bog je 7. dan posvetio kao uspomenu na stvaranje. Ne samo da se ne radi, nego na uspomenu na stvaranje. Toga dana su ljudi trebali ići u crkvu, pomoći nekome tko je u potrebi za održavanje života, invalidnoj osobi pomoći, bolesnome, gladnome, nahraniti i napojiti stoku ako imamo i tako dalje. Znači, subota treba biti svetkovana tako da se održava život i životinja i ljudi, ali ne da radimo ono što smo mogli raditi ranije. Naprimjer, ako ložimo vatru, onda ne trebamo u subotu ići pilati i cijepati drvo. To smo trebali napraviti ranije. Interesantan je ovaj citat gdje kaže, čudesima svojim spomen postavi. Jer njima, ljudima, je očito ono što se može doznati na njima, stvorenjima, o Bogu. Bog im je to zapravo objavio. U istinu, njegova se nevidljiva svojstva, Božja, njegova vječna moć i božanstvo promatrana po njihovim djelima opažaju od postanka svijeta. Odmor da se čovjek divi svemu stvorenome i stvoritelju Bogu Jahvi. To je bio cilj uspostavljanja dana od odmora. I ovdje 4. točka u zaključku. Subota je dana na čuvanje ljudskom rodu preko Adama i Eve. Tada još nije bilo Hebreja, niti, kako se to zna reći, kolokvijalno subotara. Kad su ljudi i poslije potopa opet sebi postavili bogove prirodnih sila, sunce, mjesec, kiša, grmljavina i tako dalje, Bog je preko Abrahama podigao jedan narod koji je trebao čuvati istinu o pravom Bogu, Jahvi. A Jahve znači onaj koji jest. Bili su to Hebreji koji su bili izabrani da oni budu, recimo to tako, kao misionari za svijet, da dočekaju Mesiju i da ga onda objavljuju i drugima oko sebe. Hebreji, Židovi, i danas službeno u državi Izrael, Erec Izrael, drže subotu. Makar su oni jedna svjetovna država, ne može se reći neka vjerska. Subota nas podsjeća na stvaranje i stvoritelja. To smo rekli i to stalno zakucavamo. Znači, i zato Sotona želi da se taj znak izbriše iz ljudskog pamćenja. To je glavni razlog. Zato imamo ateističke teorije o nastanku zemlje i svega vidljivog i nevidljivog kao slučajno i da je taj slučaj trajao milijunima ili milijardama godina. Vjeruju takvi da je svijet nastao bez autora, bez ljubavi, bez određene svrhe na kojem vlada smrt. A tu je darvinizam, ateizam, socijalizam, komunizam i razni izmi. Znači, vidite dokle se stiglo ili dokle se potonulo kad se odbacilo stvoritelja. A subota je trebala stalno podsjećati ljude na stvaranje i stvoritelja. 6. Isus Krist nikada nije ukinuo subotu, a mi slušamo danas teorije da je to Isus ukinuo. Pa subota nije židovska. Oni su samo trebali čuvati.
A Isus je drugo lice božanstva. On je rekao, krstite ih u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Znači, Isus ništa nije ukinuo. On je samo izvršio kao Mesija. Sedmo, subotu su ukinuli crkveni autoriteti. I neće ih opravdati niti jedan izgovor. Osmo, subota nije određena da samo ne radimo tog dana, nego da se odmorimo od poslova i da idemo u crkvu i da se sjetimo slabih i nemoćnih i da im pomognemo i da subota bude proslavljanje Stvoritelja. Isus je pokazao kako svetkovati subotu. Jer govoreći o Izraelu u Starom Zavetu, Bog kaže, dadoh im svoje subote kao znak između sebe i njih, neka znaju da sam ja, Jahve, koji ih posvećujem ili činim ih svetima. To je Ezekijel 20.12. A Izaija kaže, a za sve koji poštuju subotu i ne oskvrnjuju je, Gospodin izjavljuje, njih ću dovesti na svoju svetu goru i razveseliti ih u svojem domu molitve. A Gospodin kaže, sljedeći u Izaiji tekst, zadržiš li nogu da ne pogaziš subotu i u sveti dan ne obavljaš poslove, mislite, koje si trebao i mogao obaviti ranije, nazoveš li subotu milinom, a ne teretom, kao što smo čuli u ranijem predavanju, a časni dan Jahvi posvećen, tada ćeš u Jahvi svoju milinu naći. Dakle, uživat ćeš, bit ćeš sretan. Svako djelo u prirodi ponavlja njegov poziv. Ono u Mateju 11.28. Dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas okrijepiti. Vidite, to su tekstovi koji pokazuju da trebamo biti stalno u vezi s Bogom. A subota je trebala biti kao dan da se stalno podsjećamo i da tu vezu njegujemo. Ima dobrih pojava u tradiciji, makar ima i loših. Recimo, radimo, primamo goste i rado ih primimo. To je jedna dobra tradicija. Ili dobri smo i gostoljubivi. To je isto dobra tradicija. Ili njegujemo dobre stare običaje. Isto dobro. Ali, u tradiciji ima puno nataloženih mnogobožačkih običaja koji su u potpunoj suprotnosti s biblijskim naukom. Uzmimo samo neke koje ovako ovih dana slušamo ili neki prakticiraju. Naprimjer, noć vještica. Kome to treba? Govorim zato što mi se računamo kao neka većinska kršćanska zemlja i što ljudi rade? Uzimaju one bundeve, buše tamo, prave od njih strašila. Kome to treba? A zna se da je to iz mnogoboštva i da to nema nikakvog smisla. Ili maškare, pretvaraju se da su ono što nisu, ali sve ima nešto vražije. I što će nam to? Govorim posebno ako smo kršćani. Ili vjerovanje u vječni pakao. Recimo, kad bi to bilo točno, zamislite kako bi ljudi koji razmišljaju svojom glavom, kako se to kaže, a to se dogodilo u prošlosti, reagirali. Kakav je to Bog koji bi vječno trpio pakao, gdje je gori vatra, gdje se urliče, gdje je zlo. I tako vječno. Prvo, kakav je to karakter koji bi tako nešto odobrio? A ta teorija je došla iz mnogoboštva. I to su kršćani neki prihvatili, nažalost većina. A drugo, kad se govori o paklu, to bi značilo tamo su zli. I zato su u paklu. A to znači da Bog ne može riješiti problem zla i ona mora trajati vječno u tom kontekstu. Vidite kamo to vodi. Kamo vodi to, obnavljaju se stare zablude ili uvode nove. Staro poganstvo ili novo. Recimo, vjerovanje da su mrtvi negdje živi, njihove duše, u raju. A što onda treba i Kristov dolazak i uskrsnuće ako je to sve već riješeno? I zanimljivo je da ljudske autoriteti ovdje na zemlji određuju tko je u raju, a tko nije, a tko je u paklu. Tako se to govori. Ili u čistilištu. Vjerovanje u drugu priliku za spasenje nakon smrti, nedjelja umjesto subote, vidite kakve su to promjene. Nema druge prilike. Naša je prilika sada, dok smo živi. Nema druge prilike.
I sad vidite, uvedena je nedjelja i narod to tako prihvaća. Jer vjerski autoriteti to proglašavaju da je to zato što Isus uskrsnuo u nedjelju. Ali nigdje ne piše da se zato smije pogaziti subota. Vidite, dokle smo došli. Trendovi prema od odmora danas. U više država se pokreće pitanje neradne nedjelje. Zašto neradna nedjelja? Prema Bibliji to je prvi radni dan u tjednu, u sedmici. Nije teško razumjeti da iza te ideje stoji crkva. Crkva zastupa neradnu nedjelju zato da obitelji budu zajedno. To je dobro. Dobar razlog. A koji je za crkvu glavni razlog traženja tog zakona? Ljudi ne idu u crkvu. To je problem. Kažu da danas jedva ide do 5% ljudi u crkvu. A mi smo neka kao kršćanska zemlja. A i u druge zemlje koje su kršćanske. Uzmite Europu, Ameriku, Sjevernu. Ljudi ne idu u crkvu. Ide svega nekoliko postotaka, što smo rekli. Ljudi umjesto u crkvu idu u trgovačke centre i kupuju. Jer inače nemaju vremena. Jer takav je trend. Mama i tata moraju raditi, djeca idu u vrtić ili u školu, stariji na fakultet. I jednostavno onda nedjeljom imaju vremena da idu kupovati. Ali tamo moraju drugi kršćani raditi nedjeljom, ako je nedjelja sveti dan. I ne mogu ići u crkvu. Gdje je slabost tog zahtjeva za neradnom nedjeljom? Prvo, to traži crkva. Njezin argument nije dovoljno jak. On ne kaže tako govori Gospodin. Ili tako je naredio Bog. Ili tako kaže Jahve. To nije argument. Zato treba jaku potporu države. Da bude neradna nedjelja određena zakonom za sve. Jer državni zakon će kažnjavati sve. Sve koji su neposlušni, i vjernike, i ateiste, i agnostike, i trgovce, i kompanije, bez izuzetka. Jer to je državni zakon, ako tako bude, a bit će. Peto, oni koji nisu privučeni iskrenom pobožnošću, svejedno neće ići u crkvu silom. Ovo je sad vrlo interesantno. Znači, ako netko ne ide zato što je vjernik, i zato što je Bog tako rekao, pa taj neće ići kad bude zakon, on će sjediti kod kuće. A ne može ići u neki centar trgovati, kupovati, zato što će oni morati zatvoriti. I šesto, da ljudi imaju argument koji je Bog odredio, onda bi vjernici koji su vjerni Bogu i njegovoj zapovjedi ili su skloni da poslušaju Božju volju, bez pomoći države držali svetost, recimo u ovom slučaju nedjelje. Trgovci bi sami zatvorili svoje trgovine jer ne bi bilo kupaca. Kome da pale svjetla, ako je zima, da griju, nema nikoga, oni bi sami zatvorili. Onda ne treba im govoriti da zatvore, a ovako neću da zatvore, zato što je to najbolji dan da dobro prodaju. I pitamo se ponovno, po ko zna po put, gdje je Bog? Govorimo o onima koji kažu da vjeruju Boga, ili bi trebali. U školstvu, u znanosti, u medijima. Gdje je Bog? Koliko je zastupljen biblijski koncept života i vjere? Malo. Što će biti s biblijskom vjerom, s crkvom? Da li se netko pita? Neki se teolozi pitaju, a i neki vjernici. Što će biti s kršćanskom Europom? Bog je protjeran, ostala je forma. I mnoge crkve se zatvaraju ili postaju muzeji. Što će biti s kršćanskom Sjevernom Amerikom? Tamo su kršćani došli kada je ovdje bio u Europi progon. Ali sada su oni tamo, u slobodi. A gdje je Bog? Kapitalizam je prevladao. Bog je protjeran. Ostala je forma. Što će biti s većinom nekršćanskom Azijom? S većinom nekršćanskom. Znači tamo, u jednom podatku sam našao u Japanu, gdje ima 80 milijuna stanovnika, jedva 2% ima kršćana. A što je s Kinom, Indijom, s tim ogromnim zemljama? Gdje je Bog? Gdje je utjecaj onih koji znaju istinu pravom Bogu da je On stvoritelj i da je On spasitelj?
Gdje je Bog? Kakve veze ima dan odmora s tom nadolazećom krizom? Koji dan će biti u planu, u prvom planu? Subota, nedjelja ili petak? Prema Bibliji, subota ne zna ni za nedjelju ni za petak, osim da su to radni dani. Petak se još zove dan priprave, da se pripreme ljudi za subotu, Hebreji koji znaju za to. Nedjelja je prvi dan tjedna. Isus je zato uskrsnuo nedjelju što je poštivao subotu. Dakle, kakve veze s tim problemom ima tradicija? Kakve veze s tim problemom ima država? Mora doći u svijetu do obnove spoznaje o Božjem danu odmora. Ta istina je u Bibliji. Radi se o Božjem karakteru i ta istina je zapisana u Božjem zakonu. A Božji zakon se ne mijenja. I nitko nema pravo da ga mijenja. Kako će biti završnica u vezi s danom odmora? Prema Bibliji, Bog jedino priznaje da dan od odmora koji je uspostavljen kod stvaranja, koji je On odredio. To je subota. To ima veze s Bogom i stvaranjem. Svatko će morati donijeti odluku za sebe. Bez obzira u kojoj crkvi bio ili pripadao, ili ne bio i ne pripadao. Bit će samo dva puta, dvije strane. U jednoj diskusiji s jednom gospođom baš je bila ta tema, a ta gospođa meni kaže, ja bih najrađe bila na trećem putu ako postoji. Kažem, gospođo, ali ne postoji treći put. Ne postoji treći put. Znate kako ono kaže narod, ne bi se zavjerio ni Bogu ni vragu. E, to neće ići. Na jednoj strani je Bog, a na drugoj tradicija, koja nema potporu u Bibliji. I ljudi će se morati odlučiti. Zar dan odmora stvarno ima toliki značaj? Ima. Jer vidite da stalno ima veze sa stvaranjem i stvoriteljem. Gdje ćeš ti biti? Gdje ću ja biti? To ćemo mi morati sami odlučiti. Dakle, moramo zaključiti. Bit će jedna velika završnica. Po svemu vidimo. Zlo je opasno. Zlo, posljedice zla, smrt i uzročnik Lucifer sa svojim palim anđelima bit će uništeni za vječnost, otići će u nepostojanje. Laganjem i lažnim obećanjem prevario je Evu, vidite, Lucifer. Lukavo je prevario izabrani narod, Hebreje, da ne prihvate Isusa Krista kao Mesiju. Kršćansku crkvu je naveo da u sprezi s kraljem, u zagradi s politikom i tradicijom gradi svoju vlast. Posebice u srednjem mračnom vijeku, kao što znamo. Današnje vrijeme je vrlo složeno. Kako? Vjerski, ekonomski, politički, sigurnosno, ekološki, zdravstveno, kako god hoćete. To svi svjedočimo. Ali pismeni smo. Valja zadržati staloženost u tom uzburkanom svijetu i životu, zdravu pamet i donositi dobre odluke. Imamo čak i slobodu koju mnogi nemaju. I mi ćemo se morati odlučiti. Nijedan iskreni istraživač istine neće biti izgubljen. A to znači ni ti ni ja ne moramo biti izgubljeni. Jer iza njega će stajati Bog. Istina će pobijediti. Isus je rekao, ja sam put, istina i život. Dakle, završnica je blizu. Po svemu vidimo i Bog se mora umiješati. I ono što Oče našu kaže tekst, dođi kraljevstvo tvoje. To je jedino rješenje. A ovdje smo vidjeli s kojim razlogom je onda Biblija istaknula subotu kao sedmi dan. Pa s tim razlogom da stalno razmišljamo o stvaranju, o stvoritelju i da ne gubimo tu nit. I zlu mora doći kraj. I doći će. Evo neka Bog pomogne da razumijemo ove istine intelektualno, ali onda da to zgrabimo, jer to je rješenje iza kojeg stoji Bog. Predlažemo i preporučimo da i dalje pratite
Hope Channel i da produbljujete svoju spoznaju o Isusu Kristu, o njegovom životu i o njegovoj misiji. A onda da upoznate i gdje je vaše mjesto. Želim vam dobru završnicu.